Ovako izgleda voda iz Osječke kanalizacije nakon što prođe kroz takozvani pročistač, odnosno uređaj za pročišćavanje otpadnih voda grada Osijeka. Nečistoću koja se vidi na vanjskoj strani rešetke nanijela je Drava. Ono što televizija ne može prenijeti jest miris, pa ćete nam morati vjerovati na riječ da ga nema. Esekerskim riječnikom rečeno, šajs kanali su otišli u povijest, naša ekološka savjest može biti mirna po ovom pitanju. Južnim kolektorom otpadne vode dolaze do uređaja gdje se na početku nalazi gruba rešetka, gdje dolazi odvajanje otpada većega od 3 cm. Nakon toga imamo crpnu stanicu gdje dolazi do pomoću crpki voda sa dubine od 7 metara diže se na visinu od 11 metara. Nakon toga cijelim putem gravitacijski teče kroz naš uređaj skroz do izljevanja u rijeku Dravu. Ovo je najkraći opis onoga što se događa s otpadnim vodama prije no što završe u Dravi. Riječ je o, čini mi se, najvećem objektu s trećim stupnjem pročišćavanja u Hrvatskoj trenutno koji radi. Što to znači? To znači da se tu odvijaju 3 stupnja zaštite pročišćavanja i da je voda koja se vraća u ovaj naš biser, u rijeku, izvan redne kvalitete. Riječ je dakle i o mehaničkom, i o biološkom, i o organskom, kemijskom pročišćavanju na dobro naših prirodnih resursa i cijele ove zajednice. Preciznije? Pročišćena voda završava preko mjerača protoka u rijeci Dravi. U svakom trenutku se vrši mjerenje koliko je pročišćene vode završilo u rijeci Dravi i ono što je bitno, znači tamo vršimo i analize, svakih sat vremena se uzima uzorak kako bi se utvrdila kvaliteta pročišćene vode koja završava u rijeci Dravi. Mulj koji je nastao, on ide dalje na obradu, znači prvo je potrebno ga zgusniti. Kada je postigao određenu zgusnoću, on se zagrijava na temperaturi od 37 stupnjeva i nastaje plin metan koji nam kasnije služi kao gorivo za električnu i toplinsku energiju. Na ovaj se način dobiva 40% potrebne energije. Ostatak mulja se dalje zbrinjava na zakonom propisan način. Da bi došlo do svega ovoga, prešao se dug put s puno komplikacija. Mi na ovaj način štitimo našu rijeku Dravu, rijeku s kojom se Osjećani ponose, rijeku s koju naš grad živi i rijeku s koju gradimo jednu od najdužih šetnica u ovom dijelu Europe. U ovom trenutku, u protekle 3 godine, u vodno-komunalnu infrastrukturu u gradu Osijeku uloženo je 90 milijuna eura. Tu osim uređaja za pročišćavanje otpadnih voda na kojem se danas nalazimo, govorimo i o projektu Osijek 4, vrijednosti malo više od 21 milijuna eura. Čitav projekt UPOV grada Osijeka vrijedan je 50 milijuna eura. Koji se sastoji od čak 28 građevinskih objekata koji je niknuo ovdje, kako je i župan rekao, kao jedan mali kvart u gradu Osijeku, ja bih rekao grad u gradu, sa još dodatnih 400 metara obala utvrde i mislim da možemo biti ponosni na ovo zdanje koje je upravo niknulo u gradu Osijeku. I grad Osijek i Osječko-baranjska županija imaju izvrsnu suradnju s Hrvatskim vodama koja se manifestirala i kroz ovaj projekt kao i brojne druge poput spomenute Osječke šetnice. Samo na taj način, rečeno je, zajedničkim snagama može se povući prijeko potrebna sredstva iz EU fondova. Možemo reći da je samo tvrtka Vodovod Osijek, evo za neke od projekata koji su dovršeni, 133 milijuna eura su vrijednosti, od čega je 77 milijuna eura nepovratnih i bespovratnih sredstava. Nije samo to projekt uređaja pročišćavanja otpadnih voda, to je regionalni vodoopskrbni sustav gdje je značila poboljšana vodoopskrba za 10.000 stanovnika ukupnog područja, evo i naše županije, 70 km cjevovoda, ali tu je i dvostupanjska filtracija gdje smo evo napravili da više nema arsena u vodi koji je prijetio u smislu pokazatelja i da bi prelazio granice koje su dopuštene. Ovim uređajem za pročišćavanje otpadnih voda pak za sad je pokriveno 135 tisuća stanovnika, no njegov ukupni kapacitet je 170 tisuća. Na području čitave Osječko-baranjske županije radi se na sličnim projektima. 375 milijuna eura, projekti u 7 aglomeracija, Osijek, Beli Manastir, Đakovo, Semeljci, Našice, Đurđenovac, Belišće, Valpovo, dakle, projekti kojima smo ušli u svaki dio naše županije,
gdje god nije postojao sustav odvodnje i vodoopskrbe, on je napravljen. Negdje gdje je taj sustav bio zastario, sada je obnovljen i na tome se, generalni direktore, zahvaljujem. Zaista veliki projekti koje je trebalo imati i snage i volje i sposobnosti sve to skupa provesti. Inače, zanimljiva je činjenica da je ovih 165 tisuća četvornih metara na kojima je izgrađen uređaj za pročišćavanje otpadnih voda bilo poplavno područje i k tome još i minirano.